Duplantis je s 20 godina svjetska senzacija, a jedan njegov vršnjak za sada je senzacija u Hrvatskoj. U mjesec i pol donio je u svoj knin 5 prestižnih naslova s domaćih i međunarodnih atletskih natjecanja. Za sljedeću godinu Marko Čeko priželjkuje ostvarenje velikog sna, nastup na Olimpijskim igrama u Tokiju. Pokorio je atletsku Hrvatsku s 3 zlata u 3 discipline, preskočio preko 8 metara, pobjedio na Hanžekovićevu memorijalu. Na kraju sezone iz snova donio je Marko Čeko Lijepoj našoj iz Rumunjske jedino zlato s prvenstva Balkana, u skoku u dalj i broncu na 200 metara. Gdje sam bio prezadovoljan jer skakač u dalj koji uzme medalju na sprintu na nekom velikom natjecanju je jako velika stvar. Nakon velikih ostvarenja na natjecanjima, na redu je jednomjesečni odmor, no ni blizu onakav kakvog zamišljamo mi obični smrtnici. Medalje su pohranjene na sigurno, misli putuju ka novim izazovima. Vrlo jednostavan cilj za 2021. je biti samo malo bolji. On samo malo ako bude bolji, to sad više nije nikakva tajna. To su svjetska prvenstva, olimpijske igre i evropska prvenstva i tako dalje. Sam nastup na dijamantnoj ligi gdje on nastupao sa najboljim atletičarima svijeta i gdje je dobro nastupio je dokaz da je on tu. Zbog ostvarenja u sprinterskim disciplinama i skoku u dalj već je dobio nadimak hrvatski Carl Lewis. Mediji ga opsjedaju, no iako često u zraku, 20-godišnji student kineziologije kao osoba je čvrsto na tlu. Tek sam na početku. Ljudi su već navikli slušati sportaše koji su na početku, koji su nazivali hrvatski Bolt, hrvatski Modrić, hrvatski Carl Lewis. I na kraju tih sportaša nažalost nije bilo ništa. A ja bih volio da još trajem još dosta godina, da ne budem priča koja je trajala samo jednu sezonu, 2. Atletska priča o Marku Čeki traje već 12 godina. Od samog je početka nagovještavala zlatni sjaj. Isto kao i svako dijete kad dođe na prvi trening, povučeno, mirno, tiho, ali odmah se vidjelo da će biti dobar sportaš i da je dobar kao osoba i da je brz, da je nadaren, da je talentiran. To se odmah moglo vidjeti s prvih dana njegovog treninga. Red, rad, znoj i odricanja. Time je poplaćena Markova staza do uspjeha. Što se tiče ti mojih vršnjaka, izađem ja vani sve, ali odem prvi kući. A u mjesecu odmora, kaže, možda jednom ipak ode doma posljednji.